Splitsko-makarski nadbiskup u miru monsignor Marin Barišić predslavio je misno slavlje na svetkovinu Marije Bogorodice u Splitskoj katedrali Svetoga Dujma. U propovjedi je kazao kako je Boži blagoslov terapija za naše nevolje. Kad bismo znali taj njegov blagoslov živjeti u našim obiteljima, u svojoj sredini, u društvu, u svijetu, bilo bi posve nešto drugo. Mi danas skrivamo lica jedni od drugih, a lice je ekran srca. Svi smo sagnuti, iskrivljeni na te tablete, ne vidimo jedni druge, naše lice je nestalo. Nestalo je naše lice. A to je potrebno za život. Evo, to lice pokazati jedni drugima i milosti budi, biti mir jedni drugima. Što znači milostiv? Milost, gracija, učiniti ga lijepim, učiniti ga lijepom. Ma evo, postoji ovaj blagoslov kojega mi moramo dijeliti jedni s drugima. Ali ima i ova dimenzija da mi trebamo blagoslivati Gospodina, zahvaljivati, blagoslivati ga, slaviti ga. Nadbiskup Barišić se prije završnog blagoslova sjetio blagopokojnog pape Benedikta XVI, nazvavši ga velikim intelektualcem našega vremena, koji je tragao za istinom i čija su napisana djela obratila mnoge ljude na katoličku vjeru. U tom je svjetlu potaknuo vjernike da mole za preminulog papu, ali i da čitaju knjige ovoga vjernog službenika Evanđelja i crkve.